Poštovani gledatelji, dobar dan. Ne biste vjerovali, ovo je 100. po redu Jaskanski TV tjednik. Ovaj mali jubilej obilježit ćemo nakon godišnjih odmora. A za danas, kao i obično, pripremili smo vam sve ono važnije što se proteklog tjedna dogodilo u našem gradu. Ostanite s nama. Svečanom sjednicom gradskog vijeća i poglavarstva prošle nedjelje u Jastrebarskom je otpočelo obilježavanje ovogodišnjih dana doktora Vlatka Mačeka. Pored gradskih vijećnika i članova poglavarstva, za ovu priliku u Jastrebarsku su doputovali brojni gosti iz gotovo cijele Hrvatske. Svečanoj sjednici prisustvovao je i predsjednik Hrvatskog sabora i predsjednik Hrvatske seljačke stranke Zlatko Tomčić. Nakon pozdravnih riječi jaskanskog gradonačelnika i predsjednika jaskanskog HSS-a Borisa Klemenića, o doktoru Vlatku Mačeku govorili su ministar poljoprivrede Božidar Pankretić i Zlatko Tomčić, koji je naglasio da su u životu i djelu doktora Vlatka Mačeka karakteristične tri riječi: mir, dijalog i borba protiv svake vrste totalitarizma. To je i danas itekako važno i aktualno na putu Hrvatske u Europsku zajednicu, rekao je Zlatko Tomčić. Po završetku svečane sjednice položeni su vijenci i zapaljene svijeće kod biste doktora Vlatka Mačeka u Jastrebarskom, a potom je u Donjem Desincu, gdje su se tijekom cijelog dana održavali sportski susreti, održana sveta misa i posvećenje zvona za kapelicu svetog Forijana u Donjem Desincu, kojeg je darovala gradska organizacija HSS-a Jastrebarsko. Zvona je posvetio zagrebački biskup Juraj Jezerinac, koji je ovom prilikom podsjetio na život doktora Vlatka Mačeka. Dakle, on je svakako sazrijevao baš kad je riječ o vjeri, prema svome kraju sve dublje proživljavao vjeru i poznato je da je svakodnevno molio svetu krunicu i sigurno kad je odlazio iz domovine 45. godine, čovjek i sam može razmišljati, Bože moj, o čemu se on razmišljao, a sigurno da se nadao da će te patnje žrtve koje on podnio, da neće biti uzaludne, da će jednog dana biti okrunjene i slobodom. Pa mi je drago da sam danas na poziv gospodina župnika mogao blagosloviti ova zvona. Darovateljima zvona, jaskanskim HSS-ovcima, ovom je prilikom zahvalio i desinečki župnik Petar Ribarić. Po staroj kršćanskoj tradiciji svaka crkva, kapela ima zvono. A zvono je imalo u povijesti višestruko značenje. Ne samo da podsjeti ljude na molitvu, pozove na bogoslužje, a nekada u stara vremena su zvona i zvonila ako su bile ratne opasnosti, osobito za vrijeme Turaka. Pa recimo umjesto vatrogasaca javljali su da li ima požar ili neka elementarna nepogoda i tome slično. Tako da je ovo jedan lijepi događaj, krasan za ovo mjesto Donji Desinec, ali i za cijelu župu Desinec. Zato smo zahvalni našim darovateljima i čestitamo im. Organizator svečanosti u Donjem Desincu u povodu Dana Vlatka Mačeka bio je tamošnji ogranak HSS-a kojeg vodi agilni Ivan Sirovica. Mi smo dali veliki doprinos kod kupnje toga zvona i na prijedlog, naš prijedlog je gradski odbor odlučio da se zvono donira crkvi kapelici Svetog Florijana u Desincu. Danas je ovdje bilo dosta se toga događalo. Evo i ovoga časa još uvijek se održavaju sportska natjecanja ovdje na novom igralištu. Je, uz posvećenje zvona kod kapelice, danas je i otvorenje igrališta iza vatrogasnog doma, gdje je opet HSS ili ljudi iz HSS-a dali veliki doprinos kod izgradnje tog igrališta. A sva se ta priredba održava u sklopu priredbe Dana Vlatka Mačeka, koja je već četvrtu godinu u Desincu. Za ovu priliku u Jastrebarskoj je došla i županica nama susjedne Krapinsko-zagorske županije Vlasta Hubicki. Pa u Jastrebarskom mi je lijepo, to je jedna stvar, a druga stvar, znate, i inače nekako u ovih dvije godine i mi župani se družimo puno više, a isto tako i naši načelnici i gradonačelnici. A osobito recimo susjedne županije, jer nas vežu, na primjer veže nas i pruga zajednička, vežu nas ceste, a vežu nas naravno i problemi, no vežu nas i ovakva slavlja. Ja bih iskoristila prigodu, ako mi dopustite, da čestitam, jer mislim da je to obilježavanje Dana Vlatka Mačeka uz ova zvona, da se čuje na daleko, da je to pravzaprav šta treba, a istina i Bog, da nam svima treba mira i dijaloga i treba nam bistre glave.
Bio je tu i župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić. Mislim da se izvrsno osjećamo, posebno kad vidimo koliko se ljudi skupilo, posebno oko jednog događaja koji mislim da mi iz HSS-a posebno naglašavamo, posebno povodno dana Vlatka Mačeka. Mislim da ova današnja prigoda i ovaj posjet koji je izuzetno posjećen nama daje snagu i govori da eto, skupili smo dosta ljudi. Očito je to znak da i stranka u cjelini evo, okuplja ljude na i programima, a i u ovakvim prigodama kao što su Dani Vlatka Mačeka. Po drugi puta na Dane Vlatka Mačeka došao je i župan Virovitičko-podravske županije Ivan Begović. Pa stvarno je lijepo, evo ja sam drugi puta ovdje, bio sam prve godine, znači pred dvije godine, prošle godine nisam bio jer sam bio na godišnjem odmoru i ovo u svakom slučaju nisam se doumio da dođem ovdje jer znal sam da ono što je zacrtano bilo Vlatku Mačeku u riječima, da se to sada preko HSS-a sprovelo u djelo, što mi je izuzetno drago. Dane Vlatka Mačeka ne propušta ni župan Vukovarsko-srijemske županije Nikola Šafer. Ja sam evo prijatelj Jaske i prijatelj sam osobno gospodinu gradonačelniku i zagrebačkom županu, a evo i kroz stranačke obveze i dužnosti i časti evo koje mi pripadaju sam došao danas ovdje. No vidite, stjecem okolnosti, sinoć sam bio na promociji jedne knjige na drugom kraju Hrvatske gdje su dva župnika napisala u jednoj župi knjigu gdje su opisali praktično 700-godišnju povijest jedne župe Viljevo, tamo kod Donjeg Miholjca. A evo danas sam ovdje na posvećenju ovog zvona. Ja mislim da ta dva događaja imaju jednu svoju duboku simboliku. To je govore o jednoj korijenskoj povezanosti hrvatskog naroda i naše crkve, gdje ruku pod ruku ili rame uz rame štitimo naše pravo na postojanje ovdje, štitimo naše pravo na svoju državu i na taj način promičemo dakle i one temeljne ljudske vrijednosti vezane za evo budućnost, za sutra. A veseli me što je upravo ova svečanost, evo blagoslov prošao ovako i veseli me evo što svi skupa zajedno smo bili tu nazočni. Organizacijom Dana Vlatka Mačeka izuzetno zadovoljan bio je predsjednik županijske organizacije HSS-a i ministar poljoprivrede Božidar Pankretić. Pa mislim da će ovogodišnje obilježavanje Dana Vlatka Mačeka ne samo po visokim uzvanicima koji su danas bili ovdje, prvenstveno moram spomenuti predsjednika Tomčića i mnogi župani koji su ovdje, danas je veliki broj saborskih zastupnika, a dakako gotovo cjelokupna Zagrebačka županija, mislim da će ostati upamćen po jednom daru, ja ga mogu tako nazvati, koji će biti vječan, a to je zvono koje, evo, vjerujem da će vrlo brzo zvoniti u Desincu. Mislim da je ova manifestacija na ovaj način zamišljena na jedan dugoročni karakter, tako da, evo, ovim početkom ćemo pokušati svake godine obilježiti Dane Vlatka Mačeka, ali sa nečim što traje vječno, sa nečim što će generacije poslije nas pamtiti. Možda jednu rečenicu da spomenemo koje je danas bilo puno riječi i na samoj svečanoj sjednici, a rekao bih i ona se protezala i na svečanom misnom slavlju. A to je riječ tolerancije, to je riječ mir, a to je riječ ljubav. Mislim da je te riječi ostavio dr. Vlatko Maček svima nama, a da mi danas svjedočimo o tim riječima, evo gotovo 40 godina nakon smrti dr. Vlatka Mačeka. Mislim da je to ponos svih Jahsanaca, ponos svih nas iz Zagrebačke županije, ali mislim da je to ponos svih nas Hrvata. U nedjelju navečer, vidno umoran ali zadovoljan, bio je jaskanski gradonačelnik i predsjednik gradske organizacije HSS-a Boris Klemenić. Ostavili smo jednu trajnu vrijednost, znači to je zvono ovdje na kapeli Svetog Florijana Mučenika. Visoki gosti su bili u Jastrebarskom, što je čast ne samo meni kao gradonačelniku i predsjedniku HSS-a, nego svim građanima grada Jastrebarskog. Da vam dođe predsjednik Sabora, ministar, šest župana, gradonačelnici, načelnici, svi čelnici političkih stranaka, nije jednostavno. Znači, ipak nešto vrijedimo, nešto radimo i to nam je, da ne velim, satisfakcija nakon cijelog ovog posla. Mladi ljudi se okupljaju, igraju nogomet cijeli dan, večeras će biti ovdje fešta, ja se nadam da će biti dobra zabava do kasno u noć i prema tome možemo reći da su Dani Vlatka Mačeka, evo još nisu završili, ali možemo reći da su uspjeli. Ove godine slavimo 99 godina Hrvatske seljačke stranke, za sljedeću 100 godišnjicu, jednu jedinu takva kakva je, okrugla brojka, napravit ćemo još nešto više, ja se nadam i u tome uspjeti.
I zaista fešta je potrajala dugu noć, a prije toga odigrane su utakmice prigodnog malonogometnog turnira muških, ali i ženskih ekipa koje su privukle pažnju velikog broja gledatelja. Svoj nastup na ovogodišnjim danima Vlatka Mačeka u Donjem Desincu imale su i svetojanske mažoretkinje. Gradski proračun u prvih šest mjeseci ostvaren je u 46% iznosu od planiranog, rečeno je na sjednici Jaskanskog gradskog poglavarstva održanoj prošle srijede. U drugoj polovici godine očekuje se veći priliv sredstava, tako da će gotovo sve stavke biti ispunjene u planiranom iznosu, rekao je ovom prilikom jaskanski gradonačelnik Boris Klemenić. To je izuzetno važno jer već krajem idućeg mjeseca ili početkom rujna započet će radovi na uređenju i asfaltiranju oko kilometar jaskanske obilaznice. U sklopu tih radova bit će asfaltirana i ulica Augusta Šenoje. U rujnu kreću i radovi na dogradnji dječjeg vrtića u Jastrebarskom, kojim će već za godinu dana dugoročnije biti riješen problem smještaja djece predškolskog odgoja. Za tu svrhu članovi poglavarstva u srijedu su donijeli odluku o kapitalnoj pomoći od 700.000 kuna za dogradnju vrtića. Ovih dana započet će i radovi na izgradnji dječjeg igrališta na trgu Ljube Babića u Jastrebarskom. Na prošloj sjednici još je gradsko poglavarstvo donijelo zaključak o sklapanju ugovora za opremanje igrališta, znači za sve one rekvizite koji će biti na igralištu, a danas je donesen zaključak o sklapanju ugovora za pripremne radove, za zemljane radove i čekamo još lokacijsku dozvolu koja bi po evo, informacijama koje imam sada trebala biti ovaj tjedan gotova i čim taj papir dobijemo moći ćemo započeti s radovima. Ja se nadam u vrlo kratkom roku ćemo to i završiti. Znači do početka školske godine igralište bi moglo biti gotovo? Igralište će biti u funkciji, ja se nadam, već i tijekom kolovoza. Službeno otvorenje smo ostavili za rujan ili za listopad. Vidjet ćemo kako će se izvršiti radovi sadnje predviđenog zelenila, zato jer sad nije vrijeme za sadnju, tako da će taj dio radova pričekati pogodnije vremenske uvjete. Na sjednici gradskog poglavarstva imenovano su i tri člana u školski odbor glazbene škole Jastrebarsko, a u upravni odbor nogometnog kluba Jaska imenovan je gradonačelnik Boris Klemenić. Sanacija jaskanske deponije smeća ovih je dana nastavljena hidrogeološkim ispitivanjima tla, nakon kojih će se točno znati stupanj zagađenja tla, odnosno je li došlo do zagađenja podzemnih voda. Na deponiji zatekli smo stručnjake Rudarsko-geološkog fakulteta i tvrtke IPZ Uniprojekt, koji će obaviti potrebna istraživanja. Dolaskom direktora Mihajla Zmajlovića za predstavnika komunalca koji je u vlasništvu grada Jastrebarskog, počelo se na sanaciji odlagališta Božička u Jastrebarskom i to je jedan od prvih koraka je bila izrada idejnog rješenja, a nakon toga sad se radi studija utjecaja na okoliš. Da bi se isto mogla izraditi, potrebno je izvršiti geomehaničke, hidrogeološke i geološke istražne radove, što radimo u suradnji sa Rudarsko-geološko-naftnim fakultetom. Prema prostornom planu bitno je napomenuti da se ova lokacija mora zatvoriti i sanirati, a otpad će se odvoziti na regionalno odlagalište. Isto je i u skladu sa strategijom gospodarenja otpadom u Republici Hrvatskoj, koja je u fazi donošenja, ona je napravljena i očekuje se još da je Sabor izglasa. Kao što ste vidjeli, napravili smo jedan raskop koji je dubok 3 metra kako bi dobili egzaktne podatke, dakle uvid kakvo je tlo, kakvog je sastava i karakteristika, a i uzeli smo 3 neporemećena uzorka za geomehaničke analize koje će se napraviti u našem laboratoriju, tako da ustvrdimo dakle prave egzaktne pokazatelje koliko su ugroženo podzemlje, odnosno eventualno podzemne vode. Kao što ste vidjeli, postoji samo jedan tanki sloj koji u sebi sadržava takozvanu slojnu vodu, debel 40 cm i zapravo ovdje nema pravi podzemni voda. I prema prvim našim sada saznanjima na ovom raskopu napravit ćemo i još 2, jedan u jednom boku deponija, drugi u drugom, tako da ustvrdimo da li dolazi do vodoravne lateralne promjene u sastavu stijena, pa ćemo onda imati još egzaktnije podatke. Kada budu gotovi laboratorijski naši pokusi, odnosno ispitivanja, onda ćemo moći dati izvješće o egzaktnim podacima u kakvom se stanju nalazi tlo ispod deponija i u okolini deponija i da li su ugrožene podzemne vode.
Direktora jaskanskih komunalaca Mihajla Zmajlovića upitali smo kada će se znati prvi rezultati ovog istraživanja. Jedan takav elaborat bi trebao biti gotov do konca ljeta. Vjerojatno će biti sad godišnji i tako dalje, no studija utjecaja na okoliš u svakom slučaju bi trebala do kraja ove godine biti gotova i mi bismo podnijeli zahtjev za izdavanje građevne dozvole za sanaciju odlagališta. Ono će trajati nekoliko godina, naravno sve će to definirati upravo taj projekt sanacije. Jaskanska deponija smeća otvorena je prije točno 26 godina, a nadamo se da će nakon sanacije za 30. godišnjicu biti zatvorena. Polaganjem vijenca na grob Josipa Čupca, nekadašnjeg igrača Svetejane, koji je svoj život kao hrvatski vojnik 1991. položio na oltar domovine, protekli petak započelo je svečano obilježavanje 30 godina rada i djelovanja nogometnog kluba Svetejana. U prisutnosti Josipovih roditelja i supruge vijena su položili njegovi suigrači i sadašnje vodstvo kluba. Nogometni klub Svetejana osnovan je 1973. na inicijativu ljubitelja nogometa u ovom kraju, iako Svetejana tada nije imala svojeg igrališta, rečeno je na svečanoj sjednici skupštine kluba. Za prvog predsjednika izabran je Ivica Tončić. Nismo imali igralište i nije bilo teško, jer je bila volja, jer je bilo puno koji su nas podržavali. A što se tiče igrača, bilo je? Igrača je bilo. I kakvi su bili ti prvi rezultati? Jako dobri. Koliko dugo ste vi bili predsjednik? 3 godine. I jeste uspjeli u to vrijeme napraviti igralište ili kasnije? Nismo uspjeli, ali je bilo u realizaciji. I poslije toga nogometni klub Svetejana imao je i uspona i padova, ali zapravo tih 30 godina je ipak jedan lijepi period, veliki period jednog kluba. Danas ste vjerojatno sretniji nakon tih 30 godina. Jesam, jer nam nisu dali mnogo šanse onda u osnivanju. Znate da je bilo teško osnovati i registrirati klub Svetejana. A zašto? Pa bile su onda takva vremena. U svojoj 30-godišnjoj povijesti nogometni klub Svetejana imao je lijepih rezultata, rekao nam je predsjednik kluba Ivan Čupac, iako problema osobito onih materijalnih ima na pretek. To je i najveći razlog što su i rezultati osobito seniorske momčadi u prošloj sezoni bili nešto slabiji. Nogometni klub Svetejana danas natječe sa 3 momčadi i momčad veterana, 4. prva momčad. Rezultate kakve takve, dosta loše, završili smo prvenstvo na predzadnje mjesto sa osvojenih 9 bodova. A nadamo se da ćemo na jesen krenuti bolje, jer smo se i pojačali s nekim igračima. Što se tiče pionira, juniora, uzrasta mlađeg, oni su nam stvarno dečki dobri. Malo jesu isto loši rezultati, ali imamo, podmlatka imamo, dečki ima i nadamo se da u Svetejani ne bude nikad više problema sa igračima kak je bilo sad, da nismo imali godinu dana momčadi. I ja se nadam svemu najboljemu. Je, uspjesi su bili pogotovo 92. do 94. kad smo bili u prvoj županijskoj ligi sa gospodinom Higelom na čelu kao voditelji momčadi, a za sad planiramo na jesen krenuti ozbiljno, stvarno ja i dečki masa nekali treneru da trebali stvarno ozbiljno, da nemamo više zadnji, a čak možda i na prvom mjestu malo je preambiciozno, ali ja se nadam da bar 3. i 4. budemo završili. Punih 30 godina u klubu je aktivan Stjepan Jagodić, koji danas obavlja funkciju tajnika kluba. Za njega najveći rezultat je prijateljstvo koje je uvijek bilo na prvom mjestu u klubu. Bilo je i lijepih i teških trenutaka, ali sve o svemu bilo je to jedno veliko prijateljstvo gdje smo stekli stvarno puno prijatelja, jer Svetejana od prvog dana od kad smo započeli igrati nikad nije bila sama da su igrali samo Svetojanci. Uvijek smo imali ljudi sa strane, uvijek smo ih prihvaćali kao Svetojance, znači bilo je to jedno veliko druženje, imali smo igrača tako reći iz cijele Hrvatske, a najviše iz okolice, tako reći, sadašnjeg grada Jastrebarskog. Tako da smo stvarno i svima, kud smo god putovali, koji su god igrači za nas igrali, svi su govorili, u Svetojani nam je bilo najljepše, ostavili smo nezaboravne trenutke i stvarno svima smo ostali u lijepom sjećaju. Meni je to stvarno posebno drago da smo mogli u tih 30 godina, koliko mi sad slavimo, stvarno tim ljudima pružiti, da im nisu ostale neke ružne uspomene, znači ipak nešto nosimo lijepoga, dobroga u sebi. Evo, nogometni klub Svetojana ide dalje i vjerojatno, kao što smo čuli od predsjednika, planovi su kao i obično
no uvijek se želi nešto više. Uvijek se želi, uvijek imamo cilj da se postigne nešto više, jer moja generacija, dok sam ja igrao, stvarno smo postizali lijepe i velike rezultate. I naša je želja i uprave i mještana da to jednostavno pokrenemo, da poboljšamo rad i sa omladinskim pogonom i sa seniorskim pogonom, pa da Sveta Jana stane na noge na kojima je bila i nekad. Znači sve cilj je prema vrhu, vrhu i vrhu, sve više i više. Na svečanoj sjednici Skupštine kluba, zaslužnim pojedincima i sponzorima kluba uručene su zahvalnice i priznanja. Športsko ribolovno društvo Jastrebarsko bilo je prošle subote domaćin drugog po redu kup natjecanja Hrvatske u kastingu. Ovdje su danas najbolje kasting ekipe u Hrvatskoj, znači mi kao domaćin je Jastrebarsko, Džip, Ogulin, Kasting Rijeka, Čabranka Čabar i kao gosti na našem kupu su i prošle godine i ove godine reprezentacija Slovenije. I što ovako očekujete od naših reprezentativaca? Pa danas ćemo zapravo vidjeti koji su naši reprezentativci. Zapravo jedno je samo sigurno da je gospodin Zupčić iz Ogulina koji je postigao normu na kupu Hrvatske siguran reprezentativac. Svi ostali su još uvijek su tri mjesta otvorena. Od naših natjecatelja, nažalost, Orešković Željko danas nije mogao zbog obaveza nastupiti, ali tu je Kasunić Stjepan koji ima realne šanse za ulazak u reprezentaciju Hrvatske. A vidjet ćemo, tu je 20 natjecatelja koji ravnopravno mogu danas bez problema napraviti rezultat koji će ih odvesti na svjetski kup i na svjetsko prvenstvo u Berlinu. Pored najboljih hrvatske kastingaša, bili su tu i članovi slovenske reprezentacije. Ja mislim da ova organizacija ovdje u Jastrebarskoj, ja sam već drugu godinu ovdje i mislim da je na europski ravni, nikad nisam očekivao ovako dobru organizaciju ovdje, zato što nema puno dobrih takmičanja koji seže u sam svjetski vrh u članskoj reprezentaciji Hrvatske, a u omladinskoj imaju još perspektivnih kastingara. Ove godine najbolje rezultate u Hrvatskoj imao je Marko Popović iz Čabra. Kako si se uopće odlučio za kasting? Pa bilo je natjecanje, je klub organizirao natjecanje, ja sam na to išao i tada sam se prvi put počeo baviti. Ove godine si imao znači dobre rezultate, gdje si sve bio? Bio sam u Poljskoj na europskom prvenstvu, na kupu Hrvatske u Kutini i u Sloveniji sam bio na par natjecanja. Od jaskanskih kastingaša najviše se očekivalo od Stjepana Kasunića. Očekujem najbolje rezultate, ali pošto ovak vjetar puše, ne vjerujem baš da će neke biti. U biti vjerujem u sebe, ali do sad su mi rezultati u redu. Bacio sam skičta i to je sasvim u redu i nadam se da ću biti među prvih pet da uđem u reprezentaciju. Gdje je danas kasting u Hrvatskoj? Upitali smo izbornika hrvatske reprezentacije Leonarda Vesela. Što se tiče kastinga u Hrvatskoj, on je zamro negdje 89. a pokrenut je negdje 86. godine u Hrvatskoj i u ovih zadnjih 6 godina bilježimo jako dobre rezultate. To što znači da se približavamo reprezentaciji Slovenije, svaki puta smo je sve bliže. I ovo danas ovdje u Jastrebarskom, čini vam se dobra organizacija? U Jastrebarskoj je od prošle godine kada smo počeli organizirati izborno prvenstvo za reprezentaciju Hrvatske u kastingu, napravljeno je izvanredno. Jastrebarsko možemo reći da će se i kandidirati za evropsko prvenstvo juniorsko sljedeće godine 2004. da će biti domaćin, gdje smo već danas postigli neke kontakte i dogovore sa gradonačelnikom i sa ljudima koji će raditi ovdje u Jaski. Prva dva mjesta na subotnjem natjecanju u Jastrebarskom osvojili su slovenski reprezentativci, a od naših najbolji je bio Dražen Abramović osvojivši treće mjesto. Stjepan Kasunić bio je najbolje plasirani jaskanac, zauzevši 11. mjesto, što mu nije bilo dovoljno za ulazak u hrvatsku reprezentaciju i odlazak na svjetsko prvenstvo u Berlin. Natjecanje u ovogodišnjoj ljetnoj ligi Prigorje 2003. nakon gotovo dva mjeseca igranja približilo se samom kraju. Večera se naime igra četvrtfinale, a sutra su na rasporedu polufinalne i finalne utakmice. Osam najboljih ekipa večeras će odmjeriti snage. U 20 sati započinje prvi susret između Slavetića i Pivnice Ariston. Nakon njih u drugom četvrtfinalnoj utakmici sastaju se Foto Jaska i HM Promet, a potom Bikini Patrol i Rastoki. U posljednjoj utakmici četvrtfinala od 22 sata i 30 minuta na rasporedu je lokalni derbi između dvije ekipe domaćina, Dragovanščaka i Goljaka.
Pobjednici iz ovih susreta sutra, u subotu, od 17 sati igraće polufinale. Potom je na rasporedu revijalna utakmica između debelih i mršavih, a zatim ona za treće i četvrto mjesto i na koncu u 20 sati igraće se finale. Biće dakle zanimljivo i neizvjesno do samog kraja. Organizatori za ovu priliku pripremaju za gledatelje niz iznenađenja, a za kraj od 21 sat i veliku vrtnu zabavu na kojoj će se za dobro raspoloženje brinuti grupa Exotic. Stoga večeras i naposle sutra svakako dođite na igralište u Dragovanšak gdje će biti zanimljivog nogometa i dobre zabave. I stigli smo do kraja 100. po redu Jaskanskog TV tjednika. 101. pogledajte za tjedan dana u ovo isto vrijeme. Hvala što ste bili s nama, srdačan pozdrav i doviđenja.